Polaznici ljetne modelarske škole danas su u kampu tehničke kulture na Pećinama porinuli u more različite modele brodica koje su sami izradili. Ovo je prvi put da imam broda, ali ćemo jedno par mjeseci ovdje. Znači, prije bar mislim, 4-5 mjeseci sam tu. Prvi put sam pravila je drilica ovako običu, nije sada. Završni je to dio trotjednog tečaja koji svake godine organizira Zajednica tehničke kulture Rijeka za osnovnoškolce i srednjoškolce. Kad gotovo oni imaju svoje praznike, triput godišnje, ljetne, proljetne i zimske, mi organiziramo modelarsku školu u kojem izrađujemo određeni model. Pa tako smo i ovo ljeto, pošto su ljetni praznici najduži, organizirali modelarsku radionicu. U more je gurnut i parobrod na daljinsko upravljanje Sloga, napravljen po uzoru na prvi hrvatski parobrod iz 1844. U suradnji s Pomorskim sportskim društvom Pećine organizirana je i ekološka akcija čišćenja morske površine od odbačenih plutajućih predmeta. Mladi modelari su tako pokazali svoju ekološku svijest. Cijena tečaja nije veća od 100 kuna, a cilj radionica je potaknuti polaznike da se nastave baviti modelarstvom. Idući tjedan započinje tečaj za izradu aviojedrilica koji će se finalizirati puštanjem izrađenih aviona na grobniku.